Hvala vam svima na dolasku na našu konferenciju. Nalazimo se ovdje u Splitu na otvaranju našeg prostora, dakle prostor Živog zida u gradu Splitu, regionalni ured. Ovaj ured otvaramo i kako bi građani Splita i šire okolice, dakle pa i cijele regije, mogli komunicirati ovdje sa Hrvatskim saborom, sa Europskim parlamentom. Dakle, i ja ću sa svojim timom kao europarlamentarni zastupnik biti ovdje 2 tjedna mjesečno. Ovo je tek početak, dakle otvorit ćemo i druge urede diljem Hrvatske, sljedeći tjedan ćemo biti u Slavoniji. Dakle, najavili smo da ćemo skroz jedan novi koncept napraviti kako bismo približili te europske institucije koje se nalaze u Briselu i Strasbourgu i druge institucije hrvatskim građanima, da sve ono što se skrivalo od njih, što dosadašnji europarlamentarci nisu htjeli prenijeti, nisu smjeli prenijeti zbog stranačke stege, sva ta lobiranja, sve te dogovore, sve to ćemo mi njima i na ovakvim mjestima, a i putem medija prenijeti i otkriti. Želimo jedan novi, transparentan način rada, da hrvatski građani znaju gdje se odlučuje o njihovoj sudbini, odnosno gdje se donose 2/3 svih zakona u obliku direktiva i uredbi, koje onda, nažalost, samo dolaze u Hrvatski sabor gdje se potvrđuju. U sklopu toga, mislim da je jako važno reći da sve ono što vjerujem od početka svojeg političkog rada 2011. godine, a to da je Europa centralizirana i da tamo vlada deficit demokracije, u sve to sam se još više uvjerio i ovih nekoliko dana koja sam proveo u Strasbourgu. Dakle, kako funkcionira Europska unija? Funkcionira na principu da se Njemačka i Francuska dogovore ko će što dobiti, uzmu najbolje komade mesa, nešto malo daju Italiji ili Britaniji ili nešto malo Poljskoj i Španjolskoj kao jačim zemljama, a svima ostalima ništa. Najbolje se to može demonstrirati na ovom primjeru. Dakle, imamo kartu koja pokazuje od 28 članica Europske unije koliko je koja zemlja imala predsjednika Europskog parlamenta. Kao što ste mogli primijetiti zadnjih dana, Tajanija, nakon 2,5 godine zamijenio je Talijan Sassoli na mjestu predsjednika Europskog parlamenta. Dakle, Italija je imala do sad 7 predsjednika Europskog parlamenta. Ove zemlje, Francuska, Njemačka, ako dobro čitam, 6 ili koliko? 5? Mislim da je 6. Tu imamo znači druge zemlje u centru, poput Nizozemske, Belgije, koje su također imale značajan broj predsjednika Europskog parlamenta, a sve ove zemlje na periferiji, vidite. Te zemlje, dakle, počnimo ovdje, ako hoćemo i Finska, Litva, preko Slovačke, Bugarske, dolje Grčke, Malte, Hrvatske, svi oni zajedno 0 predsjednika Europskog parlamenta. Dakle, neke zemlje u centru po 5, 6, 7 predsjednika Europskog parlamenta, svaka, a mi svi zajedno, nas 15, 0. Slična stvar je u Europskom vijeću. Podsjetit ću vas, Belgijanac Charles Michel je postao predsjednik Europskog vijeća. Slična stvar je u komisiji. Dakle, tamo opet će Njemačka imati dominaciju ako parlament odobri gospođu von der Leyen, dugogodišnju Merkeličinu ministricu. I, dakle, Francuzi će uzeti centralnu banku, jer se Christine Lagarde vraća iz IMF-a ondje. Dakle, stvar funkcionira na način da se dvije države dogovore, uzmu najbolje dijelove, a sve ostalo daju, odnosno za male zemlje na periferiji ne ostaje ništa. To je jedan poguban koncept za Hrvatsku. Druga stvar je upravo taj deficit demokracije. Gospodin Weber je dolazio u Hrvatsku, dakle zadnji tjedan kampanje, zadnji vikend kampanje od svih zemalja Europske unije je došao u Hrvatsku. Zašto? Govorilo se o špicen kandidatu, da je to demokratski proces gdje ćemo evo građanima predstaviti novog predsjednika komisije, da oni znaju za koga glasaju i onda da na izborima tako zaokruže i da će tako biti njihova volja. Macron i Merkel su zgazili, pokopali, ubili koncept špicen kandidata koji je koliko toliko demokratičan i na sastanku Europskog vijeća u Briselu su izabrali skroz neku 5-10 osobu, mimo volje i uopće znanja stotina milijuna građana Europe. Dakle, nebitno je što je bilo u kampanji, nebitno je za što ste glasali, mi ćemo se iza zatvorenih vrata dogovoriti što će biti. To me podsjeća na ono kad je Tihomir Orešković doveden od nikuda, bez jednog glasa, da bude premijer hrvatskoj vladi. To je jedan nedemokratski koncept koji mi u Živom zidu odbacujemo. Dakle, sve što se dešavalo zadnjih dana samo potvrđuje naše osnovne teze od početka. Mi smo, nažalost, tamo svedeni samo na ukras kao zemlja Hrvatska, gotovo bez ikakvog utjecaja
nekakve priče gospodina Plenkovića da mi tamo o nečemu odlučujemo, ne, nego drugi odlučuju o nama, a tamo su nastavili samo zato da bi imali manju grižnju savjesti ili da mogu reći pa evo i vi možete nešto reći, ali u praksi vidimo to jednostavno ne funkcionira. Razgovarajući sa drugim zastupnicima u Europskom parlamentu, mogao sam doći do zaključka da se oni nama smiju. Smiju nam se što nismo iskoristili resurse koje imamo, dok jedna Njemačka, evo i vozeći se kroz Baden-Württemberg i Bavarsku, ima velik broj i vjetroelektrana i solarnih elektrana. Mi koji imamo i veće potencijale, pogotovo ovdje u Dalmaciji, nismo to iskoristili. Na zapičku smo Europe, Europske unije po svim tim stvarima. Dakle, oni ne mogu vjerovati tamo što se dešava. Cijeli niz je tu drugih stvari. Mi imamo inovativnih tehnologija, recimo u zbrinjavanju otpada. S druge strane, imamo nemogućnost svih vlasti da sada vlada da povežu te tehnologije sa praksom. Mi imamo ovdje Karepovac u Zagrebu i Jakuševac, u Karlovcu je Ilovac, imamo Piškornice, Manišćin, jedna totalna katastrofa, ekološka, ekonomska, imamo dakle s jedne strane zagađenje okoliša, s druge strane ogromne cijene, tek poskupljenja će nam slijediti. Sve to u Europi je skroz druga priča. Oni su znali povezati istraživanje, inovacije sa gospodarstvom i ne mogu jednostavno vjerovati da mi toliko i na taj način zaostajemo. Također ne mogu vjerovati da ne znamo niti vlastito more zaštititi prvo od zagađenja, jer opet sve ono što naše more je lijepo, predivno je, najljepše kad ga gledamo s površine. Međutim, na dnu, to znam i iz znanstvenih istraživanja, a znam i iz razgovora s roniocima, prepuno je plastike. 80% sveg smeća u moru dolazi sa kopna. Dakle, upravo zato što ne samo mi, nego i druge zemlje na obalama Jadranskog mora, prije svega ovdje na istočnoj obali, nisu bile u stanju uspostaviti funkcionalne sustave gospodarenja otpadom, mi gubimo Jadran. S druge strane, nismo proglasili isključivi gospodarski pojas, dok svi drugi jesu, uz par izuzetaka, jer je to njihovo pravo po međunarodnom pravu i zato nismo bili u stanju iskoristiti sve mogućnosti koje imamo, a pogotovo prije ulaska u Europsku uniju. Zbog svega toga i zbog niza drugih stvari upravo sam tražio ENVI odbor, dakle u Europskom parlamentu, odbor za zaštitu okoliša, javno zdravlje i sigurnost hrane, jer toliko ima tema u Hrvatskoj koje se tiču tog odbora, gdje smatram da mogu daleko najviše napraviti za sve naše birače i građane. Dakle, hrvatske vlade dosadašnje, sav taj europski put, ti glavni ciljevi i SDP-a i HDZ-a, da je to glavni cilj ući u Europu i NATO, sve to je bio jedan put gdje su oni žrtvovali apsolutno sve hrvatske interese, radili su što god su im eurobirokrati rekli, žrtvovali su, vrijeme su nam pojeli, žrtvovali su i budućnost ovog naroda i ove zemlje, da bi se malo više umirili, da bi neki bod dobili tamo više u Briselu, da bi bliže došli nekoj od ovih fotelja, a vidimo da nisu i neće. A zašto? Jer onaj ko ne poštuje vlastiti narod, ko će ga poštovati od tih europskih moćnika, neće ga poštovati nitko. Prema tome, preko njih cijela Hrvatska je zapravo nasamarena, cijela Hrvatska je zapravo prevarena. Evo, pozivam sve građane da dođu ovdje u ovaj ured i u druge urede koje ćemo otvoriti, da razmjenjujemo ideje, da čujemo vaše probleme, da konkretno djelujemo, da se ojača ta komunikacija. Sve što će se dešavati i u Hrvatskom saboru, u Europskom parlamentu, mi ćemo, ponavljam, plasirati javnosti. Biće jako zanimljivo za 2 tjedna kad von der Leyen dođe tražiti povjerenje u Europski parlament. Svi klubovi redom su barem retorički bili protiv nje, neki više, neki manje. Vidjet ćemo hoće li doista tako biti na glasovanju, hoće li oni koji su rekli da su protiv nje doista tako i glasovati, ili ćemo opet svjedočiti kakvim prevarama, zakulisnim igrama. Dakle, ako će toga biti, to ćemo vam sve apsolutno prenijeti. Evo, slobodno se javite, dakle, ured će imati radno vrijeme, ovdje će sjediti naši članovi, ja ću biti ovdje 2 dana mjesečno, kako bi se mogli nalaziti sa građanima, kako bismo nastavili razvijati našu platformu. To je to. To je sukus danas, tako je u Slavoniji za tjedan dana. Živi zid.